misliš ovog puta, Karlo? Nosi malog pandu. Ajde, molim te, samo ga nemoj odnijeti medvjedu. Naravno da neću. Ništa ne brini, mali. U sigurnim si rukama. Mirko, to si ti naručio? Ne. Upoznajte malog pandu. A da ga zadržimo, Mirko? Baš je forica. Ne može, moramo ga odmah vratiti kući. Ali gdje mu je kuća? Roditelji mu žive dolje, daleko na jugu. Moramo smisliti plan! Prijatelji, mi smo savršen tim! Roko uzrati! Spasi pandu! Prijeći ćemo mora i velike pustinje i osvojiti cijeli svijet! Aha, nema okljevanja. Tu je slavni kineski zid! Malo naljevo! Sad baci! Sekundu! Bingo! Ekipa, ajmo se razdvojiti. Ostajem ovdje. Moji fanovi žele čuti moje priče. Ej, tim glistomutirana, pusti ga na miru! Prijatelji, sad sam shvatio, tko vas ne zna, skupo bi vas platio. Zanimljivo! Ja letim!